Evo vidite kako ovako jedan lijepi dan, jedna zapravo ozbiljna tema s kojim se bavi vlada. Znači moramo samo oduzinama zapravo njegov taj ničim iznenađujuće maknitost i napadački riječnik, retorika koja je zapravo samo potvrđuje činjenicu da iza tog njegovog pisma koji je zapravo samo privid nekakve spremnosti na suradnju, zapravo igroka za građane i kulisa iza koje se skrivaju manje etički i nemoralni postupci. Sve ono što je on govorio ne iznenađuje, znači jedan dan govori jedno, drugo govori drugo. Prema tome, kako vi možete surađivati s nekim koji je porušio sve mostove suradnje, koji bi htio na upravo tim razvalinama, krhotinama mostova graditi tobože neke nove mostove. Zašto je njemu potrebna i kakva suradnja kad je zapravo hrvatska vlada odradila sve poslove, sve strateške ciljeve u prošloj godini. Predsjednik bi trebao voditi više računa kako bi očuvao dignitet već narušene funkcije, predsjedničke funkcije, kako bi pokušao vratiti povjerenje institucija i građana i svijeta, jer je toliko naštetio hrvatskoj državi, toliko je stvorio taj reputacijsku štetu u svijetu, toliko je Hrvatsku oblatio zapravo u svijetu, da je to teško sada sanirati. Ono što hrvatska vlada radi u interesu hrvatskih građana, a upravo je predsjednik Milanović taj koji vjerojatno u maniri naučenih partijskih djelovanja bi bio se konfrontirao ili se borio protiv svojih političkih neistomišljenika na način da osuđuje, da se ponaša kao policajac, da se ponaša kao tužitelj i da se ponaša kao sudac, a vjerojatno bi uživao u činjenici kada bi on još i bio upravitelj nekog zatvora. Prema tome, sve ono što je izrekao, to je, nažalost, govor predsjednika države. Siguran sam da je imao priliku biti normalan, biti konstruktivan, da svih ovih godina pokazao zapravo svoju destruktivnu politiku, rušio je vladu, to čini stalno, difamira obitelji, članove vlade vrijeđa. On se nalazi vjerojatno u nekakvoj sada predizbornoj kampanji. Moguće je da on ima nekakve svoje agende koji mi nismo toga svjesni, ali ono sigurno što jest, a to je da neće destabilizirati vladu i da sve ovo što je vlada napravila u zadnjih nekoliko godina, to on o tome nije mogao ni sanjati, to on naravno omalovažava. On je bio istina na čelu jedne propale vlade, on je čak i bio i predsjednik stranke SDP-a, on nije ni prošao, on je bio zapravo praktički na marginama. Kako se on vratio u politiku? Naravno, svatko se mogao kandidirati za predsjednika, ali koliko čujemo, on nakon 2005. ne bi se valjda nitko trebao tko je radio u Ministarstvu vanjskih poslova kandidirati. On je uvrijedio sve hrvatske diplomate, uvrijedio je diplomaciju. On također u svom uredu isto ima ljudi iz Ministarstva vanjskih poslova, onda je vjerojatno uvrijedio i same svoje suradnike. U svakom slučaju, to je strašno, hrvatska javnost, hrvatski građani ne zaslužuju takvu retoriku, ne zaslužuju takvo ponašanje jednog čovjeka koji bi trebao upravo biti jedna moralna vertikala koja bi trebala pronositi i zalagati se za nacionalne interese, Hrvatsku učiniti još globalno vidljivijom, promicati hrvatske interese, on zapravo čini sve suprotno. To je žalosno, to je tragično, to nije dobro za Republiku Hrvatsku.
dakle, njegovo ponašanje, ja ne želim analizirati, nisam naravno stručnjak za njegovo ponašanje, to neka neko drugi odluči, ali ovo zapravo nije zapamćeno od helenskih vremena, kada istražujete što su političari, dužnosnici radili, takvo jedno ponašanje, takav jedan govor mržnje, tako niska kultura, vidjeli smo da je se služe nekim prostačkim riječima, to je zapravo nečuveno, tako da jednostavno takav govor osuđujemo.